Istraga o tome ko je prije više od mjesec u garaži hotela Premijer u Podgorici zapalio automobil advokata Čedomira Dobrovića još traje, a istražitelji su došli u posjed video snimka koji bi ih možda mogli dovesti do počinioca ovog krivičnog djela. I naša televizija došla je do nekih od snimaka, i to onih na kojima je zabilježen događaj iz noći prije paljenja vozila, a na kojima se vidi muška osoba kako osmatra Dobrovićevo vozilo. Na jednom od snimaka vidi se kako maskirana osoba noć uoči paljenja vozila ulazi u garažu, sa sobom nosi flašu sa žućkastom tečnošću nalik na benzin i usput više puta provjerava da li se u stražarskom objektu nalazi čuvar. Kamera postavljena na drugom dijelu garaže pokriva i mjesto gdje je bio parkiran Dobrovićev Mercedes. Na njemu se vidi da muškarac sa flašom dolazi skoro do automobila, pravi pokret kao da će da je otvori, ali to ne radi, već se odmah vraća iz pravca odakle je došao. Dobrovićevo vozilo zapaljeno je dan kasnije u gotovo isto vrijeme, 2 sata poslije ponoći. Postoje i video snimci na kojima se vidi automobil Citroen C3 kojim se najvjerovatnije dovezao pa pobjegao muškarac koji osmatrao automobil. Pitanja na koje istražitelji sada traže odgovor su ko je osmatrač i da li se u garažu vratio i noć kasnije kada je zapaljeno auto. Dobrović je i član glavnog odbora SDP-a i predsjednik općinskog odbora SDP-a Golubovci. On je nakon ovog događaja osnovnoj državnoj tužiteljki Ane Radović dao izjavu i saopštio je svoje sumnje o mogućem motivu i počiniocu ovog djela. Tada je saopštio da je još u oktobru obavijestio policiju o tome da može biti meta napada i to suprotnih stranaka u više imovinskih postupaka koje vodi pred osnovnim sudovima u Podgorici i Kotoru.